Iako turistička sezona nije ni blizu i ronilačka tek slijedi, mi se u Zagrebu već bavimo ronjenjem, ali ne ovdje u rijeci Savi. Niti ovdje na Zagrebačkom moru Jarunu, već u prostorijama Zagrebačkog velesajma gdje je održan prvi hrvatski ronilački kongres. Na dvodnevnom međunarodnom okupljanju sudjelovalo je više od 50 predavača i oko 400 sudionika. Prvi Hrvatski ronilački kongres provodi se u cilju razmjene iskustva i znanja s kolegama u struci. Teme kongresa fokusirane su na zakonsku regulativu, zdravstvene aspekte u ronjenju, prijedloge za poboljšanje ronilačke ponude, sigurnost u ronjenju, svakako tu je uključena i tema ekologije. Relevantne institucije prepoznale su vrijednost ronjenja i kongresa. Ovako nešto atraktivno, ovo što nudi ronjenje, ronilački sport u Jadranu definitivno može biti motivirajući element ili motivirajući faktor da se što više ljudi uključi. U okviru sportskog segmenta djeluje preko 150 ronilačkih centara. Znači, to je veliki broj ronioca. Svi oni volonterski brinu i rade za dobrobit našega podmorja. More i rijeke su jedna od sastavnica okoliša koji su nama izuzetno bitni i parametri čistoće mora i kvalitete rijeka definitivno govore o ukupnim ekološkim parametrima Republike Hrvatske. I u tom smislu ronilačke aktivnosti su definitivno partner Ministarstva zaštite okoliša i energetike u ostvarenju visokih ciljeva kvalitete našeg mora i priobalja. Predstavljeni su mnogi vrijedni ekološki projekti, među kojima i Međunarodna ekopatrola, koja djeluje već 5. godinu i u kojoj uz iskusne instruktore ronjenja podmorje čiste i djeca. Djeca dolaze iz Hrvatske i Slovenije i zajedno čistimo jednu imaginarnu crtu slovensko-hrvatske granice, ajmo reći Piranskog zaljeva i Savudrijske vale. Iako je ispod površine sve kristalno čisto, iznad nije takav slučaj. Znači, ovaj kongres treba iskristalizirati najveći problem ronjenja. To je zakonska regulativa. Momentalno imamo 4 ministarstva koje imaju ingerenciju vezanu uz ronjenje i jedan središnji državni ured za sport. Mi bi htjeli sa ovog kongresa otići sa nekakvim prijedlozima, sa nekakvim zaključcima koji će ići u smjeru objedinjenja svih zakonskih akata na boljitak ronjenja i općenito turizma u Republici Hrvatskoj. Predstavljeni su i pozitivni primjeri poput projekta Straton, uspješne suradnje koja je rezultirala primjerenom zaštitom arheološkog nalazišta, ali i dozvole za korištenje lokacije za ronilački turizam. Radi se o rimskom brodu iz 1. stoljeća prije Krista, što smo ustanovili zapravo po njegovom teretu. Teret su amfore tipa Lambolja 2, potpuno je očuvan, nije ništa skinuto sa njega. Izuzetno atraktivna olupina na atraktivnoj lokaciji usred zbivanja turističkih. Već dugi niz godina takve su podvodne ljepote dostupne i roniocima s invaliditetom. O svojim je iskustvima i ograničenjima u ronjenju predavanje održala Ljilja Slišković iz Bosne i Hercegovine. Ronjenje znači da barem na pola sata nemam pritiska na tijelo. Znači, to je ono bestežinsko stanje kad se osjećam kao, što bi rekao Jacques Cousteau, osjećam se kao ptica, kao anđeo da lebdim. Iskustvo koje unatoč hendikepu ravnopravno dijeli s vrhunskim sportašima, koji su također iskazali podršku kongresu. Uvijek je dobro biti u društvu ljudi koji puno znaju o području u kojem rade i na kraju uvijek saznaš nešto novo i svi iz toga izađu bogati za neka znanja i iskustva. Upravo zbog razmjene iskustva na kongresu su sudjelovali i predstavnici Albanije, koja je svoje netaknuto podmorsko blago tek nedavno otvorila javnosti. Predavanje je održao i Luigi Casati, jedan od rijetkih koji je u istraživanjima potopljenih špilja i jama zaronio dublje od 250 metara. Kod takvih je zarona važna koncentracija. Pretvaram se u robota i slušam signale koje mi šalje tijelo. Što sam dublje, to se bolje osjećam. Kao potpora pri ovakvim ekstremnim zaronima, ali i pomoć svima u dubinama, na okruglom stolu su se okupile sve referentne službe za spašavanje iz regije. Već puno godina surađujemo sa nekim službama u Hrvatskoj, tako od GSS-a, vatrogasaca i sve, i mi smo se rado dozvali da možemo prisustvovati jednom takvom događaju, da možemo izmjenjivati neka iskustva i navodno, evo, malo prije smo isto počeli već pričati
za neke nove planove koje bi ih mogli u budućnosti raditi zajedno. Prvi ronilački kongres ispunio je očekivanja i sudionika i predavača. Ono što ja vidim kao budućnost i zašto sam zadovoljan što ovdje sudjelujemo, da povežemo to i sa turističkim i sportskim organizacijama i pojedincima koji će nam pomoći prilikom organizacije velikih sportskih događaja u našoj zemlji gdje ćemo ostvariti kvalitetnu promociju, ali jednako tako i omogućiti našim sportašima da postignu i dalje izvanredne rezultate. A mi se nadamo da ćemo u budućnosti umjesto kroz mora nedorečenih zakona radije roniti barem u na početku priče spomenutoj Savi ili Jarunu.